Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, ali i gledatelji koji nas pratite putem društvenih mreža, hvaljen Isus i Marija. I večeras smo zajedno u emisiji Pod križem. S vama su ovdje u studiju Hrvatskog katoličkog radija urednici emisije Branimir Budinski i Nikola Jurković. Želimo vam svima ugodnu i lijepu večer koja je pred nama i zapravo želimo reći da smo na kraju jedne sezone, da je ovo večeras posljednja emisija u ovoj sezoni i da ćemo o tome i malo kasnije u drugom dijelu emisije razgovarati i pozvati vas ujedno da čujemo kako i na koji način biste možda još više obogatili i nama pomogli u novoj sezoni u emisiji Pod križem. No krenimo redom. Prvo ćemo govoriti večeras o onome što nas sutra čeka, a to je svetkovina tijelova. Svetkovina tijela i krvi Kristove. Zasigurno da se i vi pripremate za taj važan događaj u životu svakoga vjernika. Zato ćemo čuti jednu lijepu euharistijsku pjesmu kao uvod u ono o čemu ćemo razmišljati. Peace.
Poštovani slušatelji, dragi gledatelji, započeli smo govor o lijepoj i velikoj svetkovini tijela i krvi gospodinove, svetkovine tijelova. Zanimljivo je da nam čitanja toga dana, tj. Sutrašnjega dana, donose upravo nešto što ne bismo odmah mogli povezati, bar ne što se evanđelja tiče, s onime što je Isus učinio, a to je da je ustanovio presvetu Euharistiju. Nalazimo u drugom čitanju iz prve poslanice svetog Pavla apostola Korinčanima, kako se Pavao zapravo prisjeća onoga što je gospodin govorio, da je primio, pa onda predaje, kako Isus primio kruh, uzeo čašu i rekao: ovo je moje tijelo, ovo je moja krv. Međutim, u samom evanđelju sveti Luka nam ne donosi nešto iz tog ambijenta posljednje večere, što Isus ondje učinio, što je rekao. Zanimljivo, donosi nam jedno izvješće o jednome čudu, o umnažanju kruhova, gdje je nahranio 5000 muškaraca plus žene i djecu. Na koji način? Tako da je navještao riječ i onda je došao izmak dana. Zatim su učenici htjeli otpustiti to mnoštvo. Isus je rekao: ne, ne mogu ih otpustiti, gladne. I onda je rekao jednu zanimljivu rečenicu samim učenicima: podajte im vi jesti. I kada gledamo grčki prijevod, izvornik ove rečenice koju Isus izrekao svojim učenicima, nije nam jasna. Nije jasno je li Isus rekao podajte im vi jesti ili podajte im vi sebe za jesti. Što to Isus misli kad kaže učenicima podajte im vi sebi za jesti? Zašto je to važno za nas sad u ovom kontekstu tijelova, tog velikog blagdana koji sutra slavimo? Što to mi možemo dati ljudima za jesti? Da li uho? Možda nogu? But? Na što je Isus mislio? Pa hajdemo vidjeti na što je Isus mislio, jer drugčije to zvuči ušima jednog Židova, ušima Isusa, nego u našim ušima. Iz usta jednog čovjeka, točnije Boga čovjeka, koji kaže: ja sam kruh života, ko mene blaguje ima život u sebi. Dakle, Isus kaže učenicima: dajte im za jesti sebe. Pa moje pitanje, poštovani slušatelju, za vas, za tebe je: jesi li ti usta, onaj koji stalno prima, koji traži jesti, ili si ti onaj koji daje za jesti, koji se predaje za druge, koji osjeća, mogli bismo reći, bilo drugog čovjeka? Jesi li onaj kojega stalno treba hraniti ili onaj koji hrani druge? Evo, postoje samo dvije vrste ljudi na ovome svijetu. I to je poruka tijelova. Poruka je da te pozove u taj život blaženih, onih koji hrane druge, koji ljube i žive puninu života od toga da drugima čine dobro. Da hrane gladna usta, usta onih koji gladuju za Božijom riječju. I mi se danas i u ovoj emisiji, pa i sutra tijekom predivne svetkovine, želimo pitati samo to. Zašto je to važno u mome životu da ja hranim druge? Zašto Isus od mene traži da budem onaj koji ću se dati drugima za jelo? Jer pazite, Isus ne kaže samo ja ću vam se dati za jelo. To kaže na posljednjoj večeri, da. Ali ovdje, kada čini čudo, kaže učenicima: vi im se podajte za jelo. Zašto je to važno i za tvoj život? Pa zato jer smo mi bića odnosa. Mi nismo ono što mi želimo učiniti, ono što nam se samo dogodilo u životu. Mi nemamo odnose, mi jesmo naši odnosi. Zato smo i mi zdravi kada su naši odnosi dobro, skladno, uređeno. A bolesni, nesretni, kada su naši odnosi nesretni, neuređeni, kada se distanciramo od nekoga, kada ne znamo na koji način mu prići, trebamo li mu nešto reći ili ne trebamo, na koji način ćemo to učiniti. Tu Isus želi da mi zapravo ozdravimo.
od svih onih stvarnosti koje nas priječe da budemo hrana za druge ljude. Jer ako mi ne postanemo, to Isus dobro zna, hrana za druge, nikad nećemo znati ljubiti i ostat ćemo sami. Živit ćemo samoću. A samoća je teža nego glad. Koliko puta si u svojoj obitelji doživio, pa možda i vi sami koji ste stariji, stekao si neku mirovinu, imaš novaca, imaš za jesti, ali nemaš odnose. Nitko te ne pita kako si. Ne dođe ti u posjet. Ni s kim ne razgovaraš tjedan dana. I osjećaš tu glad za odnosom. Da nisi više živ, da si mrtav. Zato je mnogo važnije od ove tjelesne hrane, od samoga kruha i vina, taj odnos kojim druge hranimo. O tome nam Isus govori. Jer je shvatio koga ima kraj sebe. Učenike koje treba odgajati. Koje treba dovesti to do te dinamike da hrane druge. I zato je ova svetkovina jako lijepa i za nas, za tebe i za mene, poštovani slušatelju i gledatelju. Da uđemo u taj odnos s Isusom. U odnos s nekime tko je ušao prvi u odnos s nama. Upravo po križu. Jer križ je znak, ne samo znak, nego i čisti oslonac Božje ljubavi prema nama. S kojega On pokazuje da nas nije ljubio do jedne mjere, nego do kraja. Mi tu ljepotu želimo navještati u svome životu. I zato se sjetite svih onih trenutaka, svih onih osoba koje Bog stavlja danas pred tvoj život. Kako bi upravo pred tim situacijama, pred tim osobama stao i pitao se ovo pitanje koje ti upućuje Isus. Što ja njima imam dati za jesti? Što ja u tom konkretnom trenutku, događaju, mogu dati tim osobama? Evo zato ovaj blagdan je onaj koji nastavlja pred jedan, na kraju će Isus reći, uze taj kruh, uze to vino, uze tu hranu, ribe i nahrani ljude, kada je blagoslovio Boga. Da naša svaka djelatnost, misao, riječ, ta hrana, bude jedan rezultat blagoslivljanja Boga. I ako smo to postigli u ovoj sezoni emisije Pred križem, da sve svoje životne situacije uzimaš kao jedan blagoslov, priliku da se dadneš za druge, onda smo zaista na pravome putu. I želim te zato ohrabriti da na taj način gledaš i na sutrašnju ovu svetkovinu tijelova koju Isus danas navješćuje, zapravo koju mi po Isusovim riječima sutra želimo navijestiti vama. Srce ti se moje cijelo predaje. We'll be right back.
Poštovani slušatelji Hrvatsko-katoličkog radija, i dalje smo u emisiji Pod križem nakon velečasnog Branimira koji nam je progovorio o tijelavu, o euharistiji i posebno važnosti sutrašnje svetkovine tijelova. Nastavljamo dalje. U uvodu u večerašnju emisiju spomenuo sam kako nam je ovo zapravo posljednja emisija prije ljetne stanke. Do jeseni se nećemo više slušati ni gledati srijedom u emisiji Pod križem. Zato bismo željeli zajedno s vama večeras napraviti jednu malu analizu. Evo, pozvati vas koji nas redovito pratite, gledate, slušate, da nam se javite putem telefona i da nam kažete možda koju riječ u emisiji, što vam je bilo zanimljivo, koja tema vam je na poseban način bila draga, i još da vas pozovemo, evo, da nam pomognete do jeseni dati malo razmišljati što bi bilo važno možda u ovoj emisiji posebno obraditi, naglasiti i o čemu na poseban način progovoriti. Naravno, tu slobodno spomenete i goste koji su bili, ako su vam se posebno urezali možda u pamćenje ili neka druga misao koja vam je bila posebno draga. Znači, broj telefona Hrvatsko-katoličkog radija, predbroj za Zagreb je 01 460 9988. Ponavljam broj, predbroj za Zagreb 01 460 9988. Evo, dok čekamo vas da nam se javite, tu bih želio na poseban način pozdraviti vas koji nas slušate diljem svijeta, evo, posebno slušatelje iz Kanade i iz raznih drugih zemalja koji ste večera s nama, i susjedne nam Bosne i Hercegovine, posebno evo i Slovenije, koji redovito pratite ovu emisiju, i drago nam je kada nam se javite, pošaljete koji komentar, jer to je evo i nama ujedno vjetar u leđa i prilika da budemo još više ovdje za vas. U ovoj emisiji Pod križem ove godine izmjenjivali su se velečasni Branimir Budinski, sestra Ana Begić, velečasni Tomislav Kralj i ja, velečasni Nikola Jurković. Evo, to je nekako bila nit vodilja svega, uz sve one drage goste i ljude koji su nam se ovdje srijedom pridruživali. Evo, Branimir, koju riječ možda rezime ove sezone? Prije svega htio bih reći hvala tebi, Nikola, za i ovu inicijativu i želju da budemo zajedno. Naravno, zahvaljujem time i dragome Bogu što nam je dao mogućnost da progovorimo o nekim važnim temama i unutarnjim raspoloženjima, ali i bitnim stvarima naše vjere, koji su bile ljudima od pomoći. Htio bih reći, nekako mi pada ta misao kada nas ljudi gledaju i slušaju, onda se pitaju, kada nas gledaju na onoj slici: vi ste se fotografirali na početku, a nikad nema onog trećeg, ili gdje je Tomislav, ne? Pa bih htio tu reći ljudima jednu stvarnost, da mi nismo profesionalci što se tiče etera, što se tiče radio voditelja, emisija, uredništva, nego smo se stavili na raspolaganje crkvi kao doprinos javnome mnijenju, i naročito onim slušateljima i gledateljima koji nisu u mogućnosti čuti živu riječ, koja je naravno živa uvijek u njihovim srcima, ali na živi način, po, kako smo to i naglašavali u nekim emisijama, koliko je to važno, u samoj svetoj misi ili u nekoj ispovjedi, nagovoru, pa su to morali činiti preko radio prijamnika, odnosno Facebooka. Tako da to što nismo uvijek svi bili zajedno je samo jedan pokazatelj koliko se mi zapravo na terenu dajemo i koliko ne stižemo uvijek na možda pravi način ili na način kako bi netko to očekivao biti nazočni. Ovo govorim zato da nam ne zamjerite što nismo uvijek mogli biti svi, jer zaista nije lako danas naći i zamjene, biti uvijek u onom vremenskom okviru gospodar toga vremena, ali smo se trudili dati sve od sebe.
Moglo je to bilo biti i na drugi način rečeno, nešto šire, nešto uže, zato kako si ti Nikola rekao je važno i lijepo da sami ljudi, evo da vi dragi gledatelji i slušatelji kažete svoj prijedlog, date svoj obol, neki komentar na ono što smo radili, da vidimo u kome smjeru ići. Mi jesmo zamislili to na način da uvijek budemo svi ili više manje većina nas i da razgovaramo o nekoj temi, da evo, slušajući ono što ste vi predlagali i preko društvenih mreža možemo malo pobliže obraditi. Ja se nadam da smo uspjeli u tome donekle i da smo dotaknuli barem neke teme koje su vam bile kao ohrabrenje i pomoć na životnom putu vjere. Da, tu nam je isto naravno bio cilj ove emisije ujediniti i širi zapravo cijelu našu domovinu, odnosno crkvu u našoj domovini, tako da nam je posebno drago što su nam se javljali i imali priliku biti gosti i kolege svećenici i drugi vjernici laici iz Dubrovnika, iz Slavonije, iz Istre, znači iz Zadra, gdje smo doista htjeli na taj način povezati sve nas između, da bismo evo dali priliku svakome i na poseban način istaknuli možda neku posebnost toga dijela Lijepe naše, jer znamo da se Hrvatski katolički radio sluša doista posebno u našoj domovini, ali i diljem svijeta. Još jedno vas pozivam da se slobodno javite putem telefona u našu emisiju. Broj telefona je 01-460-9988. Vjerujem da imate koju dobru riječ za reći o ovoj emisiji, a onda kao što sam vas i pozvao predložiti nešto evo za dalje. Naravno da uz nas urednike i suurednike emisije tu je i velika podrška samog vodstva Hrvatskog katoličkog radija, na čemu i ravnatelju i glavnom uredniku zahvaljujemo na povjerenju. Nadamo se da smo donekle to opravdali. Nekoga imamo na liniji pa ćemo se sada javiti. Hvala Isusi Marija, dobro večer. Uvijek je bili hvaljeni Isus i Marija i Sveti Josip i čujemo se dobro. Dobro večer. Dobro večer svima. Imamo neke studiju. Poteškoća, vjerujem da će se one ispraviti. Dobro večer. Dobro večer, ja vas dobro čujem. Hvala vam i mi vas sada. Izvolite. Evo, ja sam Vesna i htjela bi pohvaliti ovu emisiju. Nekoliko puta sam je slušala tijekom ove godine, ali sredom je koji puta bio izbor, pa tad nisam mogla. Ali ono što sam čula, bilo je jako zanimljivo i lijepo, što se pridonosilo da si mi svi posvještavamo ko smo zapravo mi kao ljudi, kao osobe i kakve nas sve brige muče i more, i da budemo svjesni da nismo samo mi dobri, nego su i drugi oko nas dobri. I ja bih volila recimo na jesen, ako bude dalje išla ova emisija, da ako je moguće bude jedna tema utjecaj ogovaranja na osobu koju se ogovara. Jel? Znači to je jedna tema koju ljudi možda neki i nisu svjesni koliko je to zapravo pogubno za osobu za čije se pogrešku fokusiramo, ne? Uh-huh. I volila bi da se to malo više i šire razradi sa svih aspekata, da se vidi da zapravo ne pridonosimo boljitku ove Hrvatske i društva ako se fokusiramo na tuđe pogreške, nego da zapravo ako već i smo ušli u to, da nešto kažemo protiv druge osobe, da onda barem poslije popravimo, barem sa jednim oče našem, jel, da joj pomognemo da ona prevlada svoje pogreške ako ih ima, a svi ih imamo. Pa evo, to bi volila da bude recimo tema jedne emisije, da se tu budi jedna svijest i samo svijest da znači ja griješim i drugi griješe, ali bolje je, stvarno je bolje za nas i za druge i za cijelu Hrvatsku da se fokusiramo na ono dobro u čovjeku, jer ga time jačamo, snažimo ga iznutra. Ne? Evo, to bih htjela bi vas sve lijepo pozdraviti i želim vam da se dobro odmorite svi i puno uspjeha na jesen.
Hvala vam puno. Hvala od srca. Evo, zabilježili smo ovu temu i vjerujemo da ćemo ju moći ostvariti u jesen i o njoj svakako progovoriti. Hvala vam od srca. Hvala i vama, pozdrav. Doviđenja, pozdrav. Uvijek je, s Bogom. Hvala Isus i Marija. Imamo? Nemamo. Dobro, čekamo dalje. Da, svakako da ova tema ogovaranja i sigurno ovaj samoga prisustva u društvu našem je zanimljiva, jer upravo nekako iz svećeničke prakse i službe često se znamo susresti s time da se nekako gubi osjećaj za grijeh, odnosno da ljudi vrlo lako prijeđu preko neke sitnice koju su napravili, a zapravo koja može u drugome izazvati lavinu i ostaviti jedan poseban i drugačiji trak. Da, Nikola, često puta ljudi i ovako kod ispovjedi razgovora teško razlikuju ogovaranje od konstruktivne kritike i onda im je sve zapravo ogovaranje, a nije. A isto tako nije niti sve bezazleno gdje kažu, pa dobro, govorio sam o drugome, ali mu ne želim zlo. To je istina što govorim. A ogovaranje je istina o drugoj osobi. Međutim, ne kompletna istina i to je problem onoga koji ogovara, odnosno iznosi neki sud o drugome misleći da je taj sud istinit o njemu. I zbog toga tu treba biti vrlo oprezan. Međutim, onaj govor o drugome koji je konstruktivan je zapravo kada govorimo o ljubavi. Time onda želimo, govoreći o drugoj osobi, zapravo potaknuti onoga s kime razgovaramo, ohrabriti njega, napraviti jedan zdravi pakt da pomognemo toj trećoj osobi. U tom smislu nije loše govoriti o trećoj osobi, pazeći pritom da se ne povrijedi njezina intima, da se ne otkrije previše i da se ne ocrni, to je glavni problem ogovaranja, slika te treće osobe pred drugom s kojim razgovaramo o toj trećoj osobi. Mislim da se tu treba naći jedan zdrav odnos i da se tu ljudi najčešće muče, ali evo, to je jedna šira tema o kojoj bi svakako, i zahvaljujem gospođi što je predložila, trebalo progovoriti. Hvala Isus i Marija, dobro večer. Hvala Isus i Marija. Pa evo, da se nadovežem na ovo što je gospođa rekla i vi govorite o ogovaranju. Ja sam se sada sjetila, jednom sam ispovjedila, rekao, velečasno je ogovarala, sam mi kritizirala. Onda mi je rekao svećenik, ma to su, kaže, ženski razgovori, to nije grijeh. Dobro, pa. Da, ja sam ostala iznenađena i ne znam, već je tomu dosta dugo, ne mogu se ni sjetiti kako sam, samo jednostavno sam ostala, kako se kaže, paf. Na to. Da, ali on još nije. Znam da je ogovaranje grijeh i često puta mi to upadnemo u taj grijeh i nehotica, pričaš i onda jednostavno ti izleti ono što nisi htio. Da, pa dobro, velečasni vjerojatno nije još otkrio da i muškarci imaju usta, pa da i oni mogu nešto reći ako ćemo se našaliti, ali da, u pravu ste, gospođo. Da, bilo da je žena u pitanju, bilo muškarac, dakle, jedino je tu razlika između muškarca i žene, ako ćemo u tome, u toj strukturi mozga gdje žena zapravo razmišljajući odmah i govori, nalazi rješenje. Hajmo reći, ono što je na srcu, na duši, izbacuje van. I onda se može steći taj dojam, koji je krivi dojam, da je žena zapravo brbljava i da žena ima nešto više i svojim jezikom lošije napraviti nego muškarac, kojemu su zapravo ti centri misli i govora na drugim polutkama. Međutim, također, zapravo još je teži onda grijeh i veća odgovornost na jednom muškarcu koji ima vremena da promisli što će reći, a onda opet učini zlo i svojim jezikom kaže nešto loše. Tako da u ovom slučaju bih ja obranio ipak žene, jer se mora gledati kroz tu prizmu da one zapravo
kada nešto govore, razmišljaju. Pa onda vidiš kako i ona lagano mijenja mišljenje, ali evo, važno je upravo bdjeti nad tim jezikom. A evo, kad upadnem u to, žao mi je. Naravno, zato imamo i sakrament ispovjedi. Ali jedan put kad si to izrekao, ne možeš se povratiti. Ne možeš, ali to neka uvijek bude, to neka vam bude škola. Nemojte se uvijek nad time, ja bih rekao, nemojte meditirati nad bilo kojim grijehom, tako ni nad tim. Samo se ustanite, krenite dalje. Pa to mi je jedan svećenik isto rekao. Kaže, nemoj se opterećivati. Da, nemojte se s time dodatno, jer onda date priliku tom zlu koje je možda izišlo iz našeg srca da ima veću težinu nego jest ono samo. Ne, treba gledati u dobro, krenuti naprijed i onda gospodin čini čudesne stvari. Tako da ne bih rekao... Dobro, evo, veličasnih, puno hvala i na savjetu. Sad barem nešto više znam. Hvala vama na iskustvu i hrabrosti što ste nazvali. I zahvaljujem se i čestitam na prekrasnim emisijama. Ne znam koju bi odvojila, koja mi je posebna. Mislim, svaka je tako poučna i mislim, baš dira srce, evo. Hvala vam lijepo. Pa evo, lijepo se odmorite kroz ovaj ljeto, pa čujemo se, nadamo se. Može, čujemo se. Hvala vam lijepo i vi se ajde, lijepo Božje odmorite. Ajde, Božje blagoslovi, svako dobro. Hvala također. Hvala lijepa. Evo, dragi naši slušatelji, večeras smo na kraju naše prve sezone emisije Pod križem, koju smo svake srijede u 20 sati pokušali prenijeti ono što smo mislili da je najbolje, zanimljivo, dati određene poticaje, savjete. Posebno nam je drago što ste nas uvijek pozorno pratili, slušali, postavljali pitanja, javljali se kada je to bilo, evo, doista najpotrebnije. I dalje želimo biti s vama i ponavljam, dati vam priliku da nam i vi pomognete u odabiru tema za ovu emisiju koja će, evo, vjerujemo, u jesenskom ciklusu, bloku ponovno se nastaviti. Zato emisija je ovdje radi svih nas, posebno vas kojima je najpotrebnije. Zato vas i pozivam, ako imate koji prijedlog ili nešto, da nas slobodno nazovete na broj 01460 9988 i javite nam se u studio Hrvatskog katoličkog radija. Evo, veličasni Branimir, veličasni Nikola večeras su ovdje s vama i danas ovog 15. lipnja kada slavimo i Svetoga Vida završavamo ovu lijepu sezonu, jer i ljeto će biti malo drugačije pred svima nama. Zato vas čekamo, tu smo i želimo i podijeliti nešto s vama. A do toga trenutka jedna lijepa pjesma, pa možda se ohrabrite. Zorja, zori, dan se budi, psaka se duša življenju veseli. Sunce je poku, srcu je plan, hvala ti Bože za ovaj dan. Sunce je oku, srcu je plan, hvala ti Bože za ovaj dan. Ti si naš Bog, ti si naš Bog i spasitelj, i spasitelj. Ti si naš Bog, ti si naš Bog i prijatelj. Spušta se noć, tiho
Bože, za ovaj dan. Anđeli s neba donose san, hvala ti Bože za ovaj dan. Ti si naš Bog, ti si naš Bog i spasitelj. Poštovani slušatelji, dragi naši gledatelji, dok čekamo da se netko od vas javi i podijeli s nama iskustva ove sezone, da da koji prijedlog, osvrnut ćemo se kratko na sutrašnju procesiju, koja može biti nakon obično jutarnje svete mise ili večernje, po naselju, selu, gradu ili makar dvorištu župne ili koje druge crkve, kapele. A zašto činimo procesiju? Upravo zato što želimo drugima pokazati da je Krist živ u našemu životu, djelatan. I zato ono što činimo nije samo izraz naše unutarnje pobožnosti, naše želje za sjedinjenjem s Kristom, vjera u stvarnu prisutnost Isusa Krista, što sve uključuje, nego jedan znak da smo braća. Jer onaj tko dovede nekoga do Isusa Krista, pa i do uvjerenja da je Krist stvarno prisutan i živ, nazočan u tijelu i krvi, a ne dovede ga do braće, je Sotona. Jer Sotona želi da mi imamo taj unutarnji dobar odnos s Bogom koji zapravo obilazi braću. A zapravo su naša braća i odnos s njima upravo pokazatelj, indikator na koji način mi ulazimo u odnos s Bogom. Jer lako sami sebi možemo posvijestiti da smo u dubokom odnosu, intimnom odnosu s Gospodinom, što zapravo može biti samo jedna fikcija, jedna tlapnja koja nas nikada ne vodi od nas samih. I na taj način ostanemo zarobljeni za onaj predivan život koji nam daje Isus u odnosu s braćom. A taj život zove se ljubav, predanje, koje nas uvijek vodi jedan korak više. I ako ćemo povući paralelu sa izgubljenim sinom, ne vraća nas samo Bogu, nego nas vraća samima sebi, jer tada postajemo više mi. Kada izgubimo odnos s braćom, izgubimo, kako često puta netko osjeća, tu nit, ne zna više što bi drugome rekao, zapravo smo izgubili nit sa sobom, više ne znamo tko smo mi, jer ne znamo što drugima reći, na koji način postupiti, vidimo da sebe ne poznajemo. I zato je ova svetkovina predivna koja nas vraća u zbilju. Vraća nas u jedan dubok odnos prema nama samima po tome da nam Gospodin stavlja u svakodnevnom životu nekoga ko će nam pokazati da Bog postoji, da je On živ u našem životu. Biti Božja prisutnost, Božja hrana u našem životu. Evo, stoga bih volio čuti i vaš odjek, isto tako i vaš osvrt na ovu svetkovinu. Marija, dobro večer. Hvala Isuse, Marija, dobro večer. Evo, ja bih samo rekla da je prekrasna emisija, da smo, ja barem za sebe govorim, puno naučila.
puno toga ste nam ukazali, pomogli, da kažemo, na lutanja naša. Tako da stvarno svaka čast i sve pohvale. A recimo, mene bi interesiralo da ako budete mogli na jesen, malo nešto više kažete o sakramentu ženitbe, o razrješivosti tog braka, jer danas je to svaka druga pojava. Normalno se to gleda, a nije normalno. Zatim, grijesi naših predaka koji nisu se ispovjedili godinama, a umrli su. Kako to djeluje na nas potomke. I možda utjecaj zloga, jer danas isto gledam, čujem, osobe se s njim i svačim bave, svakakvim čarenjima, vražbinama. Kako to djeluje na čovjeka kojemu se to doslovce radi. Evo, mene bi to baš interesiralo. Čitam puno ja je svemu tome, ali ipak bih htjela čuti vaš komentar, odnosno veličasnog Branimira. On mi to nekako tako iz srca i duše onako lijepo, nježno priča da je to stvarno samo se poželjeti može čuti. Evo, želim vam lijepi odmor duše i tijela preko ljeta. I puno vas pozdravljam, evo, Mirta Stubičke Toplice. Hvala vam lijepa, gospođo. Hvala od srca na vašem odjeku. Evo, pribilježili smo ove teme i stavili ih i u naš plan i program, pa ćemo o njima zasigurno razgovarati i potruditi se da ih i obradimo. Kao što smo rekli, večeras je posljednja emisija ove sezone, 15. lipnja. S vama su veličasni Branimir, veličasni Nikola. Do jeseni će biti mala stanka, treba i vremena isplanirati nešto novo i nešto drugačije. A emisija se zove Pod križem. Puno lijepih pjesama smo čuli u njoj, a posebno je večeras po želji našeg veličasnog Branimira jedna posebna pjesma za sve vas. Bio sam korak od dna, a ti si ruku pružila. Bio sam na kiši sam, ti vrata si otvorila. Bila si nekako sva, za mene nestvarna. Bila si žena što zna da ljubav da. Bez tebe nestaće su druge ću prositi za malo ljubavi. Bez tebe jedina moja, za kog ću živjeti, za koga umrijeti. Noći bez sna, a ti bi me uspavala. Moj svaki znala si grijeh, al opet bi me ljubila. Bio sam ponekad grub, ti sve bi praštala. Bila si žena što zna da osjeća. Bez tebe nestaće sunca, druge ću prositi za malo ljubavi. Bez tebe jedina moja, za kog ću živjeti, za koga umjeti. Bez tebe nestaće sunca, druge
ću prositi za malo ljubavi. Bez tebe jedina moja, za kog ću živjeti, za koga umjeti, bez tebe. Dragi naši slušatelji i gledatelji, u emisiji smo Pod križem i vjerujem da ste čuli temu o kojoj smo večeras razgovarali i promišljali, a to je tijelovo, euharistija, sutrašnja svetkovina koja nas očekuje. Vjerujem da ćete imati priliku sudjelovati barem na svetoj misi, možda zbog nekih drugih razloga nećete moći biti na procesiji, ali sam siguran da uz procesije će biti određena euharistijska klanja po našim župnim crkvama, ovisno od mjesta do mjesta i običaja na poseban način. Tu su i određena liturgijska pjevanja i od dijelova naše Lijepe naše, posebno evo Dalmacija, Zagorje, središnja Hrvatska, Istra. Nekako svako ima svoj dio koji taj dan želi na poseban način Isusu darovati po svima nama, a zapravo u procesiji pokazati i drugim ljudima. Ja se sjećam jedne lijepe procesije u kojoj sam imao priliku kao student sudjelovati. To je u jednom austrijskom gradu gdje doista taj dan grad postaje nešto drugo. Na prozore svih stanova gotovo kojim dijelom prolazi procesija, ljudi stavljaju određene ukrase, posebno cvijeće donose, sve se skloni iz tih ulica i zapravo žele taj dan posvetiti evo Gospodinu koji će proći između njih, kao što evo svakodnevno dolazi u svetoj misi do svakoga od nas. Tako da i na taj način evo ljudi časte presveto tijelo Kristovo koje ćemo na poseban način na sutrašnju svetkovinu i svi mi zajedno častiti i dati svoj obol svako na svoj način. Tu bih spomenuo možda na poseban način euharistiju. Neki dan mi je netko pripomenuo da evo dolazi ljeto pa možda ne treba tako često odlaziti na misu kao kroz ostale dane u godini, pa mislim da je to isto važno posvijesti si jedni drugima da kad smo i na godišnjem odmoru da zapravo je jako lijepo otići na svetu misu, nahraniti dušu kada već tijelo odmaramo i dajemo mu evo posebnu pažnju, tako da i u našim turističkim mjestima i na moru, kako bismo rekli, postoje crkve, postoje nedjeljom svete mise, pa nemojte to prepustiti. Da, zanimljiva je tu jedna zgoda, kada je jedan vjernik rekao da kamo god dođe na more nema crkve, ne? Onda sam ja rekao, pa dobro, jesi tražio mjesto gdje ima crkve, ne? Tako da gledajte unaprijed, uzimajte u obzir i naprijed, ako je već sada kasno za rezervaciju mjesta, odnosno odgodu pa rezervaciju novoga, da ima barem u nekoj blizini neka crkva, župna crkva u kojoj se može ići na svetu misu, jer planiranje godišnjeg odmora je s Isusom, jer idemo s Isusom na more, ne? Ne idemo bez njega. Dobro je uvijek se sjetiti toga da je Isus koji je uvijek s nama i kada je teško i kada je lako, kada mnogo radimo, ali i kada se odmaramo, da u sklopu toga odmora bude barem ta nedjeljna misa. To je ono što je zapovjedano, kao što je ovo i samo tijelo, ovo je jedan od zapovjedanih blagdana uz sve nedjelje, Uskrs, Božić, Veliku Gospu, svi svete i sad sam se zbunio, nisam spomenuo Veliku Gospu. Da, da, je sve. Evo, tako da treba uzeti u obzir to da Gospodin je uvijek s nama, u kojemu god kontekstu života, gdje god jesmo, ali mi trebamo pokazati jednu dobru volju da unatoč svoje griješnosti evo dadnemo to što imamo, kako kaže sutra evanđelist. Jer me ne pita Bog koje su moje kvalitete, nego na koji način upravljam njima, onime što mi je Bog dao, čime on mene već nahranio. Jer ako to malo što imam, te kvalitete, te talente,
te zbilje koje su možda i teške u našemu životu ne predamo Bogu, uvijek završe u rukama đavla, koji nam onda nameće osjećaj krivnje jer nešto nismo učinili. Jedan duh neizvjesnosti usađuje naše srce što će biti sutra. Stalno se vrtimo oko toga jesmo li dovoljno učinili prema bližnjima. Nemoj, daj to Bogu. Evo. Nemoj niti sebi to davati, jer mi često puta smo sebi veliki neprijatelji i ne znamo što ćemo s time, pa si predbacujemo. Ganja nas osjećaj nedostatnosti, nego tu svoju slabost. I ono malo što posjeduješ, daj Gospodinu ruke. On će blagosloviti i darovat će ti za tvoj život, kako bi znao i u životima drugih biti ono što Gospodin želi za vas. Evo, tim riječima na kraju vas želim sve ohrabriti i ostaviti s pitanjem, želite li vi biti upravo taj kruh za druge, za one kojima vas Gospodin šalje? Evo, svi zajedno na ovo pitanje veličasnog Branimira i na poticaj možemo sutra tražiti odgovor i zapravo svakoga dana si to ponavljati. Dragi naši slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, mi smo polako došli kraju našoj emisiji Pod križem, koja završava danas ovog 15. lipnja prvom sezonom i do jeseni će biti određena stanka i pauza kao i u drugim emisijama. Ovdje na poseban način veliko hvala vama koji ste nas slušali, koji ste nas gledali, koji ste nas poticali i bili nam uvijek nova motivacija, nova snaga koja nam je potrebna u pripremanju ovih naših emisija. Ovdje želim na poseban način zahvaliti i uz nas koji smo ovdje u eteru, u pozadini su uvijek dragi ljudi koji tehnikom u režiji barataju, pa im od srca hvala i i režiji i curama na kamerama koje nas prate svaki kadar pomno, žele približiti i prenijeti vam onako u onoj punoj lijepoj slici kako to i je ovdje kod nas u studiju. Hvala urednicima ove emisije, veličasnom Tomislavu Kralju, časnoj sestri Ani Begić, ovdje prisutnom veličasnom Branimiru. Sve vas od srca pozdravljamo, zazivamo Božji blagoslov na sve vas i veličasni Branimir, ja se preporučamo u vaše molitve. Večeras su s vama u emisiji Pod križem bili veličasni Branimir Budinski i veličasni Nikola Jurković. Bog vas blagoslovio, hvaljen Isus i Marija i laka vam noć. Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika.